minuta velike borbe protiv Rusa. Konačno gledamo ove scene koje smo i željeli vidjeti, koje smo iščekivali ne samo tijekom današnjeg dana, nego do onog trenutka kada smo postali svjesni da će nam za izravan plasman na svjetskom prvenstvu trebati pobjeda danas na Poljudu protiv Rusa. Velike zastave, zadovoljstvo nogometaša, reprezentativaca na terenu, apsolutno zadovoljstvo i sreća navijača na tribinama, apsolutno sve ono što smo željeli sada se i ostvaruje. Užitak pratiti ovo i sreća i profesionalna, ali vjerujte i osobna uživo gledati ove scene s Poljuda. Od jedne do druge tribine idu vatreni u laganom hodu kao pravi pobjednici nakon svega ovoga što su uspjeli ostvariti danas. Čestitke jasno Zlatku Daliću, čestitke njegovom stručnom stožeru, čestitke nogometašima. Trebalo je ovo sve doslovno izboriti danas jer kvaliteta nije bila upitna, ali po ovakvom trenutku koji je doduše, moramo reći, puno toga izdržao jer kiša je padala od nekih 2-3 sata prije početka utakmice, povećavala konstantno u poluvremeno. Dogodio se apsolutni prolom oblaka, ovdje smo ostajali na Poljudu i bez struje. Svakakvi su uvjeti danas vladali, ali kada sve završi ovako, onda doista čovjek može biti samo jednostavno sretan i zadovoljan. Pustit ćemo vas još kratko da uživamo u ovim scenama, ali što se tiče nas sa komentatorske pozicije, lijepo vas pozdravljamo uz poruku da proslavite jasno ovo sve što ste i sami čekali, ali na jedan primjeren način. Čuvajte se i pazite se.